Jenny je bila slika i prilika uspješne žene. Ova zgodna plavuša, inače udata za liječnika, ponosno se vozila u svom novom Chrysleru. Budući da je bila vrlo komunikativna i omiljena u društvu, s lakoćom je sklapala poznanstva, i to s utjecajnim ljudima. Jenny je također imala lijepo uređenu kuću i bila je majka dvoje dobro odgojene djece. Sve u svemu, njezin život doimao se savršeno poželjnim. Međutim, Jenny se s vremena na vrijeme znala čudno ponašati. U tim trenucima bila je potpuna suprotnost same sebe. Primjerice, znala bi upasti u ordinaciju svog supruga, oznojena, bez šminke, zapuštene kose, iz čekaonice bi ga zvala prodorno djetinjim glasom: "Dušo, dušo!" Također, ponekad bi došla do ureda njezine psihologinje i nakon kraćeg razgovora počela bi nekontrolirano plakati. Osim toga, ponekad se doimala jako osamljeno i odvojenom od normalnih odnosa. Ni ona niti njezin muž Bart nisu razumjeli njezino ponašanje. Bart joj je jako volio. Jenny je inače bila osoba koja se naprosto mora voljeti. Imala je srce puno suosjećanja za druge i bila je posvećena humanitarnom radu. Čak je radila i kao volonterka u bolnici. Dakle, imala je posebnu osobnost, vrijednu divljenja. I upravo zato je Bartu izmicala ta druga strana njezinog karaktera, potpuno suprotna onoj prvoj. Baš poput one priče o dr. Jekyllu i Mr. Hyde-u, tako je i Jenny izgledala kao da ima dvije osobnosti. Jednu razigranu, blještavu, uspješnu i onu drugu, nesigurnu, osamljenu, na rubu samoubojstva. A onda se klupko ove tajne počelo odmotavati kad su Bart i Jenny iz čiste zabave odlučili pohađati seminar o braku. Na tom seminaru su se oboje osjećali prilično lijepo i sigurno i u jednom trenutku pred Jenninim očima zabljesnuli su čudni prizori, kao da se radi o nekom filmu, jezivi prizori. Vidjela je malu, trogodišnju djevojčicu kako leži na mramornom oltaru. Iz njezinih ruku i nogu tekla je krv, a oko nje je stajalo 12 ljudi u crnim kapuljačama koji su prvo sakupili nešto od te krvi i jedan po jedan pili je, a potom su nesretnu djevojčicu izlostavljali. Jenny se sledila. Odakle ovaj grozan prizor u njezinoj glavi? Je li to možda neki film kojeg je gledala? Nesvjesno je posegnula za svojom podlakticom i gledala je u ožiljke koje cijelog života nije znala objasniti. Sjećanja su i dalje navirala. Jenny je počela prepoznavati čak te ljude u kapuljačama. Daljna policijska istraga potvrdila je ovu priču. Jenny je u svom djetinjstvu bila žrtva satanističkog obreda. Možda se nekom ova priča može učiniti kao da je došla iz nekog kriminalističkog romana. Nažalost, ona je istinita. Ona pokazuje koliko prošlost utječe na sadašnjost. Jennino neobjašnjivo ponašanje prema svom suprugu imalo je svoje korijene u nemilom događaju iz njezinog najranijeg djetinjstva. Premda je ona htjela gurnuti taj događaj u zaborav, on nije bio izbrisan iz njezine podsvijesti. I odatle je i dalje, poput tumora, nastavio utjecati na ostale vitalne dijelove njezine osobnosti. U tom smislu, slična stvar može se dogoditi u našem životu. Događaj iz daleke prošlosti mogu itekako utjecati na naše sadašnje ponašanje, a da mi toga uopće ne budemo svjesni. Netko je rekao da je čovjek skup svih prijašnjih iskustava iz njegovog života. Pomalo čudna definicija, zar ne? Ali ona ipak stoji. Psihološki gledano, mi smo doista skup naših prošlih događaja. U tom smislu, ta naša prošlost itekako može odrediti naše sadašnje ponašanje. Pogotovo ako imamo neke neriješene traume iz najranijeg djetinjstva. Naprimjer, jedna žena se često budila usred noći sa osjećajem panike. Pritom bi osjetila čudan miris piva, premda nigdje u kući nije držala alkohol. Mjeseci terapije i razgovora bili su potrebni ovoj ženi da konačno
iz njezine podsvijesti izroni slika njezinog pijanog oca koju je seksualno iskorištavao još dok je bila dijete. Postoji drugi primjeri, možda ne tako drastični, ali ipak dovoljno čvrsti koji potvrđuju tezu o snažnom utjecaju duboko potisnutih trauma iz djetinjstva. Spomenemo tu i Ronov primjer. Tijekom 12 godina braka sa svojom suprugom Nancy, Ron nikako nije mogao objasniti sebi zašto osjeća čudan bijes kad god bi Nancy kuhala čaj. Pogotovo ga je iritiralo izlijevanje tekućine u šalicu. Nikako nije mogao podnijeti taj zvuk. A onda je jednog dana miris tek skuhane kave probudio davno zaboravljeno sjećanje. Ron je u suzama vidio sebe kao malog dječaka zaključanog u spavačoj sobi svojih roditelja kako bi oni mogli zabavljati goste za stolom. Naime, kad god bi zazvonilo zvono na vratima, Ronov otac bi zgrabio svog sina za uho, odveo ga u sobu i rekao mu, ti ćeš sad ostati ovdje. I onda bi zaključao vrata starim ključem. Ron je tako oko 3-4 sata provodio vrijeme gledajući kroz ključaonicu, pitajući se, čemu se to ti gosti toliko smiju? Pritom je mogao mirisati svježe skuhanu kavu i pitu koju je majka napravila za goste. Ronov primjer također ilustrira utjecaj prošlosti na ono što danas osjećamo ili radimo, a što ne možemo sebi objasniti. Možda je apostol Pavao imao sličan problem. Kad je rekao nešto jako zanimljivo u Rimljanima poslanici, 7. glavi, 21. stihu. Prema tome, otkrivam ovaj zakon. Kad hoću da činim dobro, zlo mi se nameće, kaže on. Tko zna, možda je i sam apostol Pavao bio žrtva nekih stvari iz prošlosti koje su utjecale na njegovo trenutno raspoloženje i ponašanje. Sve u svemu, ima dosta dokaza u prilog toga da našu prošlost ne smijemo zanemariti u analizi našeg sadašnjeg ponašanja. Gdje je onda rješenje? U Božjoj milosti. Jedino nam ona može pomoći da sazrijemo, što kaže Pavao, do pune mjere veličine Kristove. Sad kod nas ima neku svoju prtljagu, nazovimo iz prošlosti. Naravno, mi je nastavimo sakriti od pogleda javnosti. I to tako što nabacujemo masku uspješnih i poduzetnih ljudi. Međutim, u dubini duše mi smo možda i dalje to povrijeđeno dijete s kojim se možda u našim najranijim danima nitko nije želio igrati, koje je možda zlostavljano, ismijavano ili odbačeno na neki drugi način. Možda smo i mi doživjeli neku tešku traumu, razvod naših roditelja, fizičko ili emotivno zlostavljanje. Ili možda nešto drugo što je ostavilo trajan ožiljak u našem emotivnom životu. Možda ne uviđamo da je upravo to jedan od glavnih uzroka naše emotivne praznine. Ili možda naše pretjerane agresivnosti ili naše opsjednutosti seksom. I u tim situacijama se pitamo što to nije u redu s nama? Zašto naša duša ne može naći mir u našoj religiji? Radosna vijest je da Bog može iscijeliti i naše najdublje rane. On nas voli i On je spreman iscijeliti naša ranjena srca i dati nam mir koji nadilazi svaki razum. Na kraju krajeva On je to i rekao, obećao je. U Evanđelju po Ivanu, 14. glavi, 27. stihom kaže, ostavljam vam mir, mir i to svoj dajem vam. Ja vam ga ne dajem kakav svijet daje, neka se ne uznemiruje i ne plaši vaše srce, kaže on. Isus je spreman i nama dati taj mir. Donesimo mu sve naše kosture iz ormara, sve brige, sve strahove, povrijeđenosti, promašaje iz prošlosti, sve ono što nas muči, sve ono čega se možemo sjetiti. A ako se nečeg i ne možemo sjetiti, i to iznesimo u molitvi. I on će nam u trenutku kad se budemo osjetili sigurnim i voljenim, baš kao što je to bio slučaj sa Jenny na početku ove priče, tada će nam pomoći da se prisjetimo što to leži iza našeg
neobjašnjivog ponašanja. Također, on će nam pomoći u zacjeljivanju naših duševnih rana, jer nema boljeg liječnika za srce od Isusa.